volonterima puno znači naša reakcija. Na samom početku napomenula sam da ovaj show, ova revija ima jedan humanitarni karakter. Vjerujem da ćete prepoznati o kome je riječ, jer ste imali prilike u dnevnim novinama 24 sata vidjeti tužnu životnu priču jednog malenog stvorenja koje je eto, kratko vrijeme na ovom svijetu, okrutnom, a život nju nimalo ne mazi. Riječ je o djevojčici koja ima samo 10 mjeseci. Zove se Anastazija. Nikad nije otišla kući jer je rođena, to jest već prije njenog rođenja, koji isto tako bilo prerano u 8. mjesecu trudnoće njene majke. Bila je dijagnosticirana teška bolest, odnosno defekt trbušne župljine. Jedva je preživjela i već na svojih 10 mjeseci preživjela je 2 teške operacije. Mama, hvala Bogu, s njom provodi cijele dane u Klajićevoj bolnici. A mami je ime Suzana Udovičić. Dakle, u 6. mjesecu njezinom djetetu dijagnosticiran je defekt trbušne župljine. Anastaziju je rodila u Rijeci u kritičnom 8. mjesecu trudnoće. Beba jedva preživjela i bila teška tek 1800 grama. No, ni jedna ni druga nisu se predavale. Majka živi u Caritasovoj kući u Zagrebačkom Vukomercu. Dane provodi s čer i, naravno, jedva čeka dan kad će moći zajedno sa svojom malom djevojčicom napustiti bolnicu. Pomoć za Anastaziju možete uplatiti na broj tekućeg računa Suzane Udovičić u Zagrebačkoj banci. Broj računa je 323-503-6801. Hvala Bogu, i kad izgubite nadu, onda ipak vam se vrati vjera u ljude, jer ima puno, puno dobrih ljudi koji su priskočili u pomoć ovoj malenoj djevojčici i njezinoj majici. Tako da vam ovom prigodom zahvaljujemo. Zahvaljujemo svim prijateljima, sponzorima i svim ljudima dobra srca koji će, sigurno sam isto tako, u svojim mogućnostima, makoliko skromno bile, važno je da od srca pomoći ovoj malenoj djevojčici koja ima samo 10 mjeseci, po fotografijama u novinama mogla se vidjeti, ima osvješćić na licu, naravno još je malena i nesvjesna nekih groznih stvari koje se događaju oko nje, ali hvala Bogu, evo događa se i puno lijepih stvari, dobila je jako puno poklona, jako puno nježnih i pozitivnih misli, od svakoga sigurna sam ko se susreo sa tom tužnom pričom. Evo ja slušam neke komentare ove dječje iz publike, ne, vrlo su lijepi. Eto, djeca uvijek reagiraju spontano i emotivno, pa odmah se raspituju kako malo djevojčice. Lijepo je to čuti. Evo, dozvolite da zahvalim dakle, svima koji su do sad pomogli malo na Anastaziji, a to su Nestle Hrvatska, Baby Science Hrvatska, One to Play, Filipove bebe, HIP, 24 sata i EDI. Naravno, ima tu mnoštvo ljudi koje sad ne možemo sve imence spomenuti po imence, međutim, sigurna sam da će evo na ovaj tekući račun u Zagrebačkoj banci se sliti puno, puno kuna da bismo malenoj Anastaziji olakšali njenu. Maleni je već težak život. Hvala vam. Eto, život je satkan od malo tuge, malo veselja. Idemo dalje iz dana u dan. Ova priča, sigurno sam, neće tužno završiti za malenu Anastaziju, jer poznato je da su osobito malene djevojčice veliki borci i da se uspješno bore protiv takvih nedaća kakve ona sada ima. Mi krećemo dalje sa našim show programom, sa našim ProHair show i ponovno ćemo na sceni vidjeti sjajne frizerske timove, njihove kreacije, njihove vizije za nadolazeću sezonu. Spomenut ću ih još jednom, dakle to su Backstage, Cookie, W i Zgat. Molim vas još jedan veliki pljesak za ovu sjajnu modnu reviju. Hvala vam. Seems me, na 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 na.